nismo organizirali nikakve konferencije za medije, pomagali smo na terenu, dijelili pomoć potrepštine, kuhali tople obroke i ovaj, odlučili smo, znači, nakon 14 dana prvi put progovoriti. Mislimo da je sada vrijeme da progovorimo i ovdje, na Markovom trgu, o problemima na Banovini. Tu su uz mene Luca Gašpar Sako, koja je koordinatorica Mosta za Sisačko-moslavačku županiju i znači ona je iz Petrinje, govorit će o problemima i u županiji i u Petrinji, i naš Mario Božurić koji je vijećnik u gradu Glini i u županijskoj skupštini Sisačko-moslavačke županije. Dakle, mi smo ovdje dolazili u više navrata, upozoravali, dakle, na župana Žinića, dovodio sam vijećnike iz županije, nitko nije reagirao. Nije reagirao premijer Plenković, koji sada optužuje oporbu da smo mi, navodno, izdali Banovinu. Kada smo upozoravali na kriminal i korupciju u toj županiji, nitko nije reagirao. Kada je bilo nesnalaženje na početku, nakon ove katastrofe, tada smo bili tamo gdje je trebalo biti. Želimo sada ovdje jasno poslati poruke koji su problemi, što treba rješavati i pokazati da mi o Banovini sustavno brinemo. Evo, Luce, možeš ti prva. Na našoj Banovini se zemljotres desio i bez zemljotresa. Situacija je bila grozna i prije ovoga, ali nakon ovoga i svih tih problema koje ima, nažalost, beskonačno, usudim se reći, važno je istaknuti činjenicu da se sada događa, kao što se događalo ratno profiterstvo, događa se profiterstvo i mi trebamo to spriječiti, jer u povijesti Republike Hrvatske nikad se nije dogodilo da je neko vratio novce od svih korupcija i svih afera koje imamo u Hrvatskoj. Nije se dogodilo da je izvršen povrat novaca ili da je oduzeta imovina. Stoga apeliram na Vladu Republike Hrvatske, na sve institucije da krenu, jer svu relevantnu dokumentaciju i svako činjenično stanje s terena imaju, ali da izvade sve to iz ladica i da krenu raditi. Jer s 1.1.2020. godine izišao je na snagu zakon o humanitarnim pomoćima. I ovim putem isto apeliram da Vlada Republike Hrvatske, Crveni križ, gradovi, općine transparentno izlože koje su donacije sjele na njihove žiroračune, koliko donacija, gdje završavaju i po kojem redoslijedu će biti raspoređene. Isto tako, važno je naglasiti da stanovništvo i nakon proteklih mjesec dana od potresa još uvijek nema pitku vodu, nema tehničku vodu. Po zakonu o vodama, o vodnim uslugama u članku 41 stavku 5 točno piše da javni isporučitelj vodnih usluga dužan isporučiti vodu za ljudsku potrošnju za vrijeme planiranih ili neočekivanih prekida isporuke vode za ljudsku potrošnju stanovnicima kojima prijeti opasnost za život i zdravlje ili poslovnim korisnicima kojima prijeti znatna materijalna šteta, a u slučaju duljih prekida svim stanovnicima od najmanje 50 litera po članu kućanstva dnevno u vremenu od najmanje 8 sati i na mjestu koje odredi općim uvjetima isporuke vodnih usluga. Stoga apeliram da gradovi, općine, županija, Hrvatske vode i Vlada Republike Hrvatske omogući ljudima tehničku vodu i pitku vodu na terenu. Tražimo još da se skrati procedura oko uklanjanja ruševina na Banovini, jer je proglašena katastrofa, i stoga apeliram na Ministarstvo kulture i svih drugih resornih ministarstava da se skrati ta procedura i da se naša Banovina obnovi u novom svjetlu. Oni poslije mogu uređivati fasade u kulturnoj baštini kakve žele i gdje žele. Ali smatram da možemo imati neki muzej nakon svega ako se izgradi Banovina. Mi nećemo čekati kao što
kao što se dogodilo u Zagrebu, jer mi nemamo vremena. Ljudi se iseljavaju, iselilo se do sad preko 6000 ljudi s Banovine nakon zemljotresa i to je katastrofa. Nikad se više ta djeca neće vratiti ako se obnova ne napravi sad, juče i danas, a ne za godinu, dvije dana. Stoga apeliram na sve institucije da se uhvate posla, a ne da sastanče i zasjede s nekim povjerenstvima, jer mi od toga nemamo ništa, jer se prema ljudima ništa adekvatno ne informira. Ljudi su totalno neinformirani, niti znaju koja su njihova prava, niti obveze, kako će oni imati ako dolazi do obnove, kako će imati prava, koliko kvadrata, apsolutno nikakve komunikacije sa građanima Banovine nema na terenu. Stoga apeliram da kao što postoji stožer za zdravstvo, da se taj stožer svaki tjedan na Banovini izglasa šta je napravio prethodni tjedan i šta planira na sljedeći tjedan raditi. Hvala. Nike Banovine. Kao županijski i gradski vijećnik u gradu Glini, odnosno županijski Sisačko-moslavačkoj županiji, ukazivao sam sve ove godine na probleme koji su postojali od prije. Međutim, sadašnji župan i gradonačelnik grada Gline nisu bili u stanju te probleme rješavati ili jednostavno nisu bili kapacitirani da ih rješavaju sve ovo vrijeme. Pa je teško očekivati od ljudi koji u situaciji prije potresa nisu mogli rješavati probleme da će ih riješiti sada u ovoj izvanrednoj situaciji koja je nastala ovim katastrofalnim potresom. Ovdje se može uočiti i jedno licemjerje premijera Andreja Plenkovića, koji je u jednoj svojoj izjavi rekao kako se eto Ivo Žinić povukao sa svih dužnosti u stranci, odnosno u HDZ-u, i kako ovoga dalje ne bi štetio samoj stranci. Međutim, s druge strane, ni u jednom trenutku nije rekao da će taj Ivo Žinić ostati do 5. mjeseca najvjerojatnije župan i hoće li kao takav sa svim svojim referencama štetiti građanima Sisačko-moslavačke županije. Može li on sa svojim kapacitetima i onime što je pokazao do sada adekvatno odgovoriti na izazove koje su trenutno nastali ovim katastrofalnim potresom. Naravno, situacija i prije potresa je bila složena i teška i mi smo cijelo vrijeme za prilikom održavanja županijskih skupština ukazivali na sve probleme. Međutim, tadašnja vlast, odnosno sadašnja vlast Sisačko-moslavačke županije, jednostavno uglušila se svaki puta na sve prijedloge oporbe i cijelo vrijeme ovoga radila po svome. Isto tako nije potpuno jasno kako će trenutna županijska vlast odgovoriti na izazove obnove Sisačko-moslavačke županije, s obzirom da način na koji su vodili obnovu nakon vojno-redarstvene akcije Oluje, odnosno povratka stanovništva na Banovinu, rezultati takve obnove su vidljivi, naravno, poslije ovog potresa. Tu je također i sam premijer ukazivao na nekakvo moguće pokretanje odgovornosti, međutim, on ne čini ništa da makne ljude s tih pozicija koje su inače doveli Banovinu u ovo teško stanje. Što se tiče grada Gline, ja bih rekao da Glina nije imala gradonačelnika ni prije potresa, a za vrijeme potresa bili ste sretni vi novinari koji ste ga uspjeli naći i locirati. Prema tome, Glina se svela na mjesto raspodjele i akumuliranja pomoći. Znači, jednostavno, stanovništvo preživljavalo je, a i preživljava od same ovoga socijalne pomoći i koje kakvih paketa, donacije i svega ostaloga. Cilj, vlast, ili ova riječ vlasti, nerado izgovaram, jer izabrani ljudi ne bi trebali vladati, nego bi trebali služiti svom narodu, svojim građanima. Cilj bi trebao biti da se smanji upravo ljude, smanji broj ljudi potrebitih za socijalnom pomoći i ostalim pomoćima. Nažalost, to na Banovini nije bio slučaj sve ovo vrijeme.
Situacija je teška, izrazito teška. Mladi ljudi, svi oni koji mogu, odlaze, prepuštaju Glinu, zaboravu i često se vidi na Facebook grupama ko izađe zadnji, neka ugasi svjetlo. Možda neki mogu to lako progovarati o tome, međutim mi koji smo krvarili za tu Banovinu, nerado se, jer to zadnje vrijeme nije popularno, vraćam i na Domovinski rat, gdje sam i sam sudionik Domovinskog rata na samoj Banovini. Međutim, moram se osvrnuti na to, jer zahvaljujući sadašnjoj vladi i vlasti i koaliciji HDZ-a i SDSS-a, mi opet imamo povratak nekih novih vrijednosti na Banovinu, pod navodnicima vrijednosti koje mislim da smo već zaboravili. Ali evo, one se vraćaju, pa tako sami ste svjedoci da u zadnje vrijeme je jako popularno koristiti pojmove Banija i Banovina i ko će imati jače argumente i obraniti koji naziv. Ljudima tamo neće pomoći ni jedan ni drugi naziv. Oni će i dalje teško živjeti i to trenutno ne bi trebala biti tema oko koje će se lomiti koplja. Ali s druge strane, bojim se da pod imenom Banija pokušavaju neki odmjeriti svoje političke snage i možda vratiti neke druge vjetrove na Banovinu za koje mislim da smo već davno zaboravili.